uskočkim optuženicima koji su iz vlade otišli zbog toga što su uhvaćeni čineći kaznena djela. Gdje vidite u ovome što ste sad rekli tu razliku vi, odnosno znači li to da ste vi razumjeli kako Andrej Plenković vidi tu razliku? Horvat nije otišao iz vlade zato što se zaključilo da nije sposoban. Bez obzira što je bio potpuno nesposoban, bez obzira što nije napravio baš ništa po pitanju obnove. Horvat je otišao iz vlade jer je USKOK pokucao na vrata. USKOK je pokucao na vrata, uhićen je, bio je u istražnom zatvoru i zato je otišao iz vlade. Njegov odlazak iz vlade je bio uvjetovan time što je uhvaćen da je krao. Vrlo jasno. A Plenković ili to nije vidio, što pokazuje da nije kompetentan da obnaša dužnost premijera, ili je vidio, pa ga je bilo briga što se u njegovoj vladi krade. Što pokazuje da nije kompetentan da obnaša dužnost premijera. Hvala.